U susret novoj 2019. godini održan je tradicionalni novogodišnji prijem na kojem su predstavljeni najznačajniji projekti i uspjesi na općini Gradačac ostvareni u godini na izmaku. Naglašena je potreba nastavka kreiranja povoljnih uslova za život građana i privredni razvoj. Mislim da informacije, odnosno podaci s kojima raspolažemo potvrđuju da je zaista, bar ja tako mislim, čast biti na čelu ovakve jedne napredne općine, ovako jednog razvijenog grada kakav je Gradačac. Zaista vjerujem da će 2019. godina biti godina kada ćemo zvanično dobiti status grada. I evo večeras smo imali priliku, kako ste rekli, tradicionalno da okupimo predstavnike privrednog, političkog, kulturnog, javnog života i samo njihovo prisustvo ovdje i podaci koje smo čuli, ali i podaci s kojima oni raspolažu o uspjehu gradačačke privrede, o uspjehu gradačačke mladosti, o postignutim rezultatima škola, potvrđuju dakle da je Gradačac zaista sredina koja se po mnogo čemu može pohvaliti, ali je istovremeno taj podatak i svima nama obaveza da svaku narednu godinu pretvorimo u nešto što će još više unaprijediti kvalitet života na ovom području. I ja s te strane mogu da budem zadovoljan 2018. godinom. Činjenica je da je budžet općine Gradačac ponovo porastao, da je izvršenje veće, činjenica je da je privreda postigla još bolje rezultate, također činjenica je da je broj zaposlenih veći, ali evo nažalost ono što sam i u izlaganju rekao, mi dijelimo sudbinu građana Bosne i Hercegovine, na neke stvari ne možemo uticati, ali možemo se potruditi da svojim postupcima, svojim ponašanjima budemo primjer. Istaknuti su podaci koji pokazuju rast općinskog budžeta, dobre rezultate privrednih subjekata i povećanje broja zaposlenih, što je praćeno ulaganjem u javnu infrastrukturu, školske i sportske objekte. Među planiranim projektima za narednu godinu ističe se nastavak izgradnje vodovodne mreže u južnom dijelu općine Gradačac.